Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Repeticije hrvatski jezik. Oni koji su pogledali prethodni video na temu sklonive riječi pas povodom Međunarodnog dana pasa vodiča znaju o čemu se ovdje radi, odnosno da je ovo bio zadatak. Ovo su rješenja toga zadatka. Ako niste pogledali prethodni video, ako želite, vratite se, pogledajte, pretplatite se na kanal, označite i ovaj video sa sviđa mi se, a sada pogledajmo rješenje ovoga zadatka. Rečenica pod A. O psima vodičima malo se priča. O komu, o čemu se malo priča? Riječ je o lokativu, jednine ili množine. Vrlo je jasno da je riječ o množini. Zašto? Zato što imamo ovo vodičima. Dakle, o psima vodičima. Lokativ množine psima. Isto kao što tako glasi i dativ, tako glasi i instrumental. Međutim, ovdje znamo da je riječ o lokativu. Rečenica pod B. Važno je podizati svijest o ulozi pasa vodiča, na primjer, educirajući ljude o tome kako se ponašati u njihovu prisustvu, jer neki njihovu ulogu i rad ne cijene dovoljno. O ulozi koga ili čega. Znamo da je riječ o genitivu, jednine ili množine. Neko je možda ovdje napisao ulozi psa vodiča, jer kada gledamo imenicu vodič, genitiv njezin glasi vodiča u jednini i vodiča sa za naglasnom dužinom u genitivu množine. Međutim, ako pogledamo ostatak rečenice, vidimo ovo njihovu. Idemo tu zamjenicu, inače poslovnu zamjenicu. I onda je vrlo jasno da je riječ ovdje o množini i da bi se ova riječ trebala pročitati vodiča, dakle sa za naglasnom dužinom, a ne vodiča. Pa ovdje treba ići množinski oblik. Rekao sam već da je riječ o genitivu i tražimo genitiv množine pasa. Dakle, o ulozi pasa vodiča. I rečenica pod C. Nikada nisam imao priliku susresti psa vodiča. Susresti koga ili što. Riječ je o akuzativu jednine psa. Vodiča, opet koga ili što. Riječ je o akuzativu. Ovdje ne možete zamijeniti ovo sa s množinskim oblikom, kao što ste mogli u prethodnu rečenicu, jer ovdje akuzativ od riječi vodič u množini glasi vodič. Još bih naglasio ovdje u rečenici pod A da je neispravan oblik pasima. To sam već rekao, znaju oni koji su pogledali prethodni video. Neki su možda tu napisali pasima. Ne može, taj oblik nije ispravan, to A ispada. I ovdje mislim da problema baš i nije bilo, pogotovo u rečenici pod B, eventualno u rečenici pod C, kada je neko možda napisao susresti pasa vodiča. Ne može, jer genitiv jednine ne glasi pasa, nego glasi psa. Eto, nadam se da je bilo jasno i da ste razumjeli o čemu se ovdje radi. A za više savjeta, više informacija o jeziku, pretplatite se na YouTube kanal, označite videe sa sviđa mi se, pratite nas također i na Instagramu i na TikToku, a tema za neki od narednih videa bi mogla biti uporaba prijedloga s naveskom, znači odnosno tada glasi sa. Dakle, kada upotrijebite oblik s, kada upotrijebite oblik sa. Jer ste vidjeli malo prije da sam rekao sa množinskim, pa sam se ispravio s množinskim, jer u govoru možda toliko ni ne pazite na to, ali u pisanom obliku svakako bi trebalo. I eto ga, to je to, hvala i do slušanja.